Vjerujem da će svi u svojim govorima danas na neki način pokušati rekapitulirati ovaj mandat, pa bih to volio učiniti i ja. Volio bih sa vama i sa hrvatskom javnosti podijeliti mnoge dobre prijedloge, zakonske i druge inicijative koje nažalost nećemo moći raspraviti u ovome sazivu, ali vjerujem da ćemo uz njihovu podršku i potporu to učiniti u sljedećem. Naime, propustili smo donijeti primjerice Zakon o zaštiti djece od seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja, drugim riječima ili popularno nazvan Zakon protiv pedofila. Propustili smo ispraviti i nepravde u rodiljnim i roditeljskim potporama. Propustili smo uvesti i femicid u Kazneni zakon, doduše predložili su ga vladajući, ali nešto u izmijenjenom obliku i na jedan vrlo, ja bih se usudio reći, podmukli način. Propustili smo i porez na dodanu vrijednost sravniti za sve ugostiteljske djelatnosti. Propustili smo i uvesti spolni odgoj u osnovne i srednje škole. Propustili smo i promijeniti Ustav da u njemu piše: žena ima pravo slobodno odlučivati o rađanju, država osigurava pretpostavke za ostvarenje tvog prava. Dakle, govorim bilo o pobačaju, bilo o zadržavanju trudnoće. Propustili smo i uvesti obavezne edukacije u predškolske ustanove o suzbijanju vršnjačkog nasilja, posebice cyberbullinga, odnosno nasilja na online nasilja, odnosno nasilja na društvenim mrežama, ali i drugih vrsta nasilja. Propustili smo pomoći blokiranima na način da na kraju tunela ipak vide svjetlo, da mogu prvo otplaćivati glavnicu, pa tek onda kamate i da im se iz mjeseca u mjesec kamata i dug smanjuju, a mi smo ih zapravo prepustili i ostavili na milost i nemilost lihvarima i kamatarima koji inzistiraju na plaćanju prvo kamate i zapravo otplaćujući kamate nikad do glavnice ni ne dođete. Propustili smo uvesti reda u slatkovodno ribarstvo. Naime, postoje puno nepravilnosti u tom sustavu i postoji način da ga učinimo i efikasnim, prije svega na korist samih ribiča ili kako ih mi u mom kraju zovemo pecaroša, da im omogućimo da sa jednom ribolovnom dozvolom love na svim otvorenim vodama, da uvedemo reda u zakupnike, odnosno koncesionare ribolovnog prava, itd., itd. Propustili smo sve to učiniti, kolegice i kolege, i samo ću vas podsjetiti da su vladajući često imali vrlo loš menadžment vremena, dakle našeg vremena. Propustili smo raspraviti i mnoge izvještaje. Primjerice, govorimo danas o pravobraniteljici, odnosno budućem pravobranitelju za osobe sa invaliditetom. Njezino izvješće od 2021. čeka na dnevnom redu, još nije uvršteno. Od ostalih pravobraniteljica od 2022. A često smo znali ovdje završavati evo već u ovo vrijeme ili rano popodne. Dakle, mogli smo napraviti puno, puno, puno više za naše građane, mogli smo napraviti puno više posla, mogli smo puno više dokumenata usvojiti koji bi na kraju onda građanima i pomogli. I zašto vam ovo sve govorim? Pa na kraju danas smo mogli čuti i od vladajućih da je oporba bezidejna, da samo kritiziramo, da ništa ne predlažemo. Evo, ja sam 5 minuta iskoristio pričajući samo o prijedlozima mog kluba, dakle kluba Socijaldemokrata. A ostali klubovi i zastupnici i zastupnice su također predlagali. Dakle, nije istina da smo bezidejni, imamo itekako puno inicijativa, puno ideja što želimo i što smo željeli napraviti za boljitak naših građana. Upravo stoga mi Socijaldemokrati vjerujemo da ćemo sa njihovom potporom i povjerenjem to moći činiti i u sljedećem mandatu, jer pred nama je jako, jako, jako puno posla. Hrvatska je, kako je rekao govornik prije mene, komad raja, ali od tog komada raja mi stalno kao da pokušavamo napraviti pakao. Pakao za one koji u njemu žive. Želimo to promijeniti i upravo mislim da ćemo to zato dobiti priliku u sljedećem mandatu. Zbog toga pred nama je jako puno posla, zasučimo rukave, moramo nastaviti na ovome tragu, dakle samo raditi i uvijek jedino mjerilo nam trebaju biti naši građani, njihov boljitak i kvaliteta njihovoga života. Ne politikanstvo i ne jeftina obećanja, nego nešto što je ostvarivo i provedivo. Za našu zemlju, za naše ljude, za Hrvatsku, po mjeri njezinih građana. Hvala vam.